Više pitanja dolazi da ako su roditelji ostavili svoje dijete u ranoj mladosti, nakon toga to dijete odraste, kakve su obaveze djeteta prema roditeljima? Imamo, znači, dvije strane, imamo roditelj, imamo dijete. Roditelji su možda zakazali prema svome djetetu i moralno i materijalno i tako dalje. Ali to ne smije biti razlogom da dijete zakaže prema svojim roditeljima. U redu, ti roditelji će biti pitani na sudnjem danu kako ste odgojili svoje dijete, jeste li ga finansirali, jeste li ga nadgledali i tako dalje. Ako budu negativno, i tako će i odgovarati na sudnjem danu. Ali ne treba čovjek zbog toga što je neko bio prema njemu nepravedan, njemu učiniti isto nepravdu. Pa se mi pripremamo za sudnji dan i mi ćemo se truditi u granicama mogućnosti da pokušamo stupiti u kontakt sa svojim roditeljima takvim, da im činimo dobročinstvo, da ih obilazimo, da ih posjećujemo, sve dok to nam oni dopuštaju. Želeći time Allahu subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo, a oni će biti odgovorni kako su se obhodili prema nama.